s obzirom da je zemljište imalo dovoljno vlage, ovaj aprilski snijeg neće donijeti neku veliku korist što se tiče ovaj ratarskih kultura, što se tiče voćarskih kultura, pogotovo onih ranijih sorti i koje su već krenule sa vegetacijom, a imamo i određene sorte kajsije ili breskve, koje su doduše na ovom našem području rijetke, koje su krenule sa cvijetom. Ovaj snijeg će uticati veoma nepovoljno na ovogodišnji rod, jer će već je sigurno doći do izbrzavanja cvjetova koji su krenuli. Pogotovo ako imamo u vidu da će nakon ovog snijega doći do pada temperatura po najavama meteorologa i do minus 9 stepeni, da će biti jutarnja temperatura a u četvrtak izjutra kao i u petak. Također ovaj snijeg je zaustavio radove u voćnjacima kao što su rezidba i vezivanje maline. Također zaustavio je i pripremne radove za ranu sjetvu krompira i pripremne radove za sjetvu jari žitarica. Ovaj snijeg nakon velikih padavina tokom januara može da dođe i do da se nepovoljno odrazi i na ratarske usjeve, pogotovo na one ratarske usjeve koji su zasijani na močvarnim i zabarenim površinama. Može da dođe do nakon otapanja ovog snijega usred velike vlage koja neće moći da se ocijedi i brzo, može doći do gušenja korijena žitarica, prvenstveno pšenice, a i drugih ratarskih kultura. Godina za godinu je teško da se ovaj planira. Jedino što je izvjesno da kontinentalne ove voćne vrste, jabuka, šljiva, pogotovo ove kasnije, nijesu krenule još sa vegetacijom ili su tek bile da krenu sa vegetacijom. Kod njih se je dobro to što će ovo zahlađenje usporiti cvjetanje i odložiti za sigurno 5 do 10 dana, što može na kraju biti povoljno ukoliko ne bude još mrazeva da cvjetanje bude u nekom optimalnom roku, to jest krajem aprila i početkom maja. Наш кредит на мотоцикле.